и книга има на Петрупко, отлика в Хамено, теко пикта дръвко и войнално пикня, и скорга нато, поем дръвко, то е слонецко писмо, а то е данъчни алмази. Повест писма и книги, върна е богата и занимлива, али никто се вечера с обители овина от тога, već da uživamo u pisanju riječi, knjigama i čitanju i svemu onome što iz toga proizvodi. Stoga predlažem da krenemo. Prvo je pozvao ravnatelja naše škole, gospodina Vlaskovića, da vas sve pozdravi i da otvori ovaj festival knjige. Knjige, ali je dan knjige za nas, jer je večer bilo prekasno za nas, nismo smo mi mali, ne možemo baš na reći sve vas pozdravljam, zahvaljujem vam na odzivu i zahvaljujem vam što ste prepoznali knjigu da je važna od najranije dobi. Inače, travanj je mjesec knjige. 2. travnja obilježili smo raznim aktivnostima Međunarodni dan dječje knjige. A večera slavimo Svjetski dan knjige i jučerašnji Hrvatski dan Hrvatske knjige, a manifestaciju Noć knjige koju smo mi dali nakon s knjigom kroz večer ili kroz dan, jer je večer još nije, pokrenula je Nacionalna sveučilišna knjižnica Zagreb za škole od ove godine. S ponosom mogu reći da smo prepoznali važnost ove manifestacije i učiteljice i učitelji djetom pripremili ovaj program. Ovo naše druženje neka vam ostane u lijepo sjećanju i nadam se da ćemo svi zajedno živjeti. Vezane uz knjigu i čitanje. Kao da mi čitimo nazad, čitajmo zajedno, čitajmo mi u obitelji svi i nam nam je samo čitajmo. Da je čitanje važno, nam svi, ali da je čitanje jako, jako važno, od najranije dobi, reče nam naši dragi roditelji. Mami. Ovo je učenje, njihov
zanimljivosti. Možete razgledati iz knjigaka svojih naših škola. Gdje su vam rođeni prijenje, monaci i zaštićena fonda, korte, knjižnice. Razgovorom vam neće samo čisti kutak za rođenje, gdje možete razgledati